Bio to dakle povijesni trenutak za hrvatski sport i za hrvatsku državu. Lijepa naša u srcu Beograda. Čudna je atmosfera u Beogradu ovih dana, uglavnom onoliko koliko se fučkalo hrvatskoj himni, rekao bih da se fučkalo i himni Hej Slaveniji i dobrim dijelom se s tribina čulo Srbija, Srbija. Biće, vjerujem, prilike tijekom prenosa da vam malo pobliže objasnim što se događa i zbog čega je to tako. Vjerujem da ćemo za koji trenutak vidjeti sastave obje reprezentacije. Za uvod još samo da kažemo da je u Beogradu danas bio izrazito vrući dan, negdje 28-29 stupnjeva, nije puno hladnije ni sada, tako da zbilja neće biti ugodno nogometašima. Treći ovo nastup hrvatskih nogometaša na Partizanovom stadionu, hoće li biti treća sreća, ostaje da vidimo. Vjerujem da se sjećate, Kroacija je ovdje 97. izgubila 1-0, Rijeka od Partizana nedavno 3-1. Mogu li mladi sada konačno zaustaviti tu, rekao bih, crnu seriju? Kapetani momčadi s glavnim sudcem, evo dakle 27 stupnjeva u ovom trenutku u Beogradu, samo potvrda onoga što sam rekao prije nekoliko trenutaka. Nenad Đodić, kapetan jugoslavenske reprezentacije, odlučili su se dakle ipak domaćini na promjenu strana, lopta će čini mi se biti za hrvatsku reprezentaciju, ali evo sastava. Dimitrijević sa brojem 1, pa Lazetić kao drugi igrač bočni jugoslavenske reprezentacije, Vitakić, Vukomanović, Đodić, vidjeli smo ga prije nekoliko trenutaka, Lalatović, jedan od onih igrača u obrani, Đokaj koji će biti na boku, Vladimira Ivića, već smo upoznali utakmici Rijeke i Partizana, baš kao i Sašu Ilića, tu su još dvojica najisturenijih napadača, Pjanović i Ognjenović. Milovan Đorić, jugoslavenski savezni trener, ne može večeras raspolagati sa Kežmanom koji je kažnjen 3 utakmice zbog isključenja protiv Malte. Također nema Paunovića i Drulića. Naša reprezentacija je onaka kakvu je Ivo Šušak i najavio još jučer. Pletikosa, Miladin Šerić, Smoje, Vranješ, Hucika, Brajković, Šokota, Mikić, Leko i Zvonimir Deranja u pričuvi naše reprezentacije. Čavlina, Vejić, Sklepić, Višković, Franja, Balaban i Tomić. U našoj reprezentaciji, vjerujem da to znate, nedostaje Filipović koji mora odraditi žute kartone u ovom susretu i Sabolski koji je nažalost ozlijeđen. Glavni sudac ovoga susreta je Livio Bazzoli iz Italije, 43-godišnjak iz Merana. Vitakić. Đodić. Prekršaj Šerića. Izbacio je Smoje. I sada će to biti prekršaj za našu reprezentaciju. Vukomanović je zaustavio Ivana Lenara. Reku. Šerić. Vranješ. Hucika. Dobra lopta u sredinu. Tu je Šokotama. Malo se spetljao i kreće Jugoslavija prema Pletikosi, ali ne zadugo Brajković. Jedan od trojice riječkih igrača koji je nedavno bio na ovom travnjaku i to može biti, vjerujem, i dodatni poticaj za njega da konačno pokaže što može i da otiđe konačno radostan iz Beograda. Leko. Zakratko je izbacio tu loptu Ivić. Hucika. Šokota. Đodić.
iz pozadine dolazi Vitakić, ali stigao je to na vrijeme sve zatvoriti Miladin, tako da neće biti ništa od udara jugoslavenskih nogometaša. Sa brojem 7 je Ardian Đokaj. Smoje i da vidimo, Bazoli pokazuje da je to lopta za Stipu Pletikosu. Za obje ove reprezentacije jasno je da su ovo igrači za 21. stoljeće, iz toga je zbilja važno vidjeti koliko vrijede i što se može očekivati u budućnosti. Mikić. Prekršaj Vitakića. Miladin. I zaustavljena je igra. Označeno je zaleđe. Ilić. Za kratko Šerić, ali još uvijek je lopta kod igrača u plavim majicama. Lazetić. Ipak je tu bio prekršaj Zvonimir Deranja. Nikola Lazetić, inače igrač Obilića, kao juniora otkrio ga je i trenirao dugo Vladimir Petrović Pižon, onda je jednu godinu bio u Vojvodini, prošle sezone bio je, recimo to, zvijezda prijelaznog roka u Jugoslaviji i završio je u Obiliću. Neugodno pred našim vratima, ali ipak je bilo tu odguravanja Đokaja blizu mjesta događaja. Bazoli. Bazoli je vrlo iskusan međunarodni sudac, u seriji A je od 95. godine. Visoko podignuta noga Brajkovića. Ilić. Đokaj. Odlična reakcija Leke. I da vidimo može li to stići Mikić. Prošao je Mikić. Treba pomoć su igrača i jedino rješenje je u pozadinu Brajković. Deranja. Još uvijek Deranja. Šerić. Šerić, evo prilike za prvi udarac i 1-0. 1-0 Ante Šerić, to je peta minuta prvog dijela. Ante Šerić 1-0, sjajan početak naše reprezentacije, prvi pravi udarac u okvir vrata i Hrvatska vodi 1-0. A prvi pogodak Šerića u ovim kvalifikacijama, tu je Deranja dosta petljao, ali na kraju ipak uspio dati loptu za svog doskorašnjeg klubskog suigrača i Šerić vrlo precizno, sigurno pogađa vrata jugoslavenske reprezentacije. Jako važno za samopouzdanje ove momčadi igrača, jer zbilja nije ugodno izdržati taj pritisak, iako su nogometaši u Beogradu tek 24 sata, bilo je dosta teško podnijeti sve ono što se događalo u tom razdoblju. Evo prve neugodnosti pred našim vratima i pobjegla je lopta. Prvi udarac iz kuta za jugoslavensku reprezentaciju. Odmah ide tamo Ardian Đokaj, danas igrač španjolske Majorke. Inače je nogometno ponikao u budućnosti iz Podgorice. Petorica igrača za sada u plavim majicama ispred Pletikose. Đokaj, njegove su lopte uvijek oštre, idu na prvu vratnicu i dobro je reagirao Hucika. Đokaj. Hucika. Duboko je izašao sa vrata Dimitrijević. Deranja.
igranje lukom, odnosno prekršaj nad deranjom, slobodni udarac za našu reprezentaciju. Evo prvog žutog kartona. Žuti karton za Nikolu Lazetića. Samo još jedna potvrda da raste nervoza u suparničkoj momčadi. Leko. Šerić. I otišao je malo prebrzo u zaleđe Ante Šerić. Šerić je, vjerujem, znate, tijekom ovoga ljeta završio u Parmi, ali ga je Parma odmah proslijedila u Veronu. Jedini sudionik prošlogodišnjeg svjetskog prvenstva od svih igrača koje ćemo eventualno večeras vidjeti u Beogradu. Još jedna lopta na travnjaku i zato se mora sačekati da bi igra bila nastavljena. Novi prekršaj nad Lazetićem. Ilić. Na pravom mjestu Smoje. Vraća loptu u vatru Lalatović. Pjanović. I sada može biti neugodno. Ognjenović. Zakasnio je malo ili prebrzo ušao Đokaj. I za trenutak je otklonjena prijetnja našim vratima. Ilić. Ovo je sada Vladimir Ivić. Ilić. Dvojica mladih partizanovih igrača i na pravom mjestu Šerić. Lazetić. I uspio je Lazetić iznutiti slobodni udarac u vrlo neugodnoj situaciji. Odmah Bazoli smiruje strasti. Novi žuti karton. Ante Šerić. Vjerojatno je to dio naputka Europske nogometne federacije, da se možda s kriterijima bude malo čak i oštriji nego što je to inače, da se ne bi rasplamsala vatra na travnjaku. Slobodni udarac, dakle, za jugoslavensku reprezentaciju sa brojem 11. Čini mi se da je tamo Perica Ognjenović iz pozadine. Vrlo dobar udarac ima, obratite to pozornost, Vladimir Ivić. Letikosa je postavio petoricu naših igrača u obrambeni zid. Ognjenović i uspio je neko u živom zidu dodirnuti tu loptu, čini mi se Leko. To će biti drugi udarac iz puta za Jugoslaviju. Perica Ognjenović, igrač madridskog Reala, trebao bi uskoro možda otići u novog prvoligaša Malagu. Jedan od iskusnijih u ovoj momčadi. I Petiskoca nema problema u toj situaciji. Teranja je sam protiv Vitakića, iz pozadine dolazi Mikić. Tu je i Šokota, evo Šerića ponovno pred vratima, Šerić, i malo je nedostajalo da Šerić prođe. Ilić. Sada je otvoreno dosta prostora tamo na toj strani, Lazetić. I otišla je lopta Lazetiću preko noge u zagrljaj Stipe Pletikose. Vranješ. Kucika. Leko. Prekršaj nad našim kapetanom. I je to Ivić. Miladin. Minkić i Vitakić. Miladin, evo nove prilike. Miladin i odlučio se na udarac, iako je deranja bio tamo na 11 metara, ako ćemo to pogledati, možda bi bilo bolje da je lopta išla prema njemu, ali ne treba zamjeriti niti Miladinu. Kad je ušla ona prva Šerića, možda bi se tu nešto moglo izroditi i za njega. Vitakić. Ipak prekršaj Smoje. Ognjenović. Vitakić.
Čodić. Valatović. Miladin. Nije bilo tu prekršaja Ilića, iako je bilo guranja s leđa. Ognjenović. Sreća da je Ognjenović nešto spori nego što se moglo očekivati. Vitakić. I izbacio je Šedić, koji je ovim prvim minutama nekako najpokretljiviji u našoj reprezentaciji. Onda dobra reakcija. Deranje i lopta će završiti konačno negdje gore na tribinama. Šušak je najavio otvorenu igru ovdje. Niti jednog trenutka nije razmišljao o tome da se brani. Znao je da ukoliko naša reprezentacija postigne pogodak, onda se može nadati velikim ostvarenjima. Ivić za kratko Hucika. Ilić. Vukomanović. I odlazi lopta preko grede. Odlazi lopta preko grede. Prvi ozbiljni udarac jugoslavenske reprezentacije. Ivan Vukomanović. 10. puta večeras igra za Jugoslaviju, inače član Crvene zvezde. Moje za sada vrlo sigurno. Sve stiže zatvoriti i ispraviti pogreške suigrača. Miladin i Đokaj. I bravo, bravo Bazoli. Bravo Bazoli, osjetio je krivo građenje, držanje za majicu Ardijana Đokaja. Jedan od rijetkih dodira s loptom Vranješa. Šokota. Bacuje Đodić. Vitakić, Ilić, i Žederanja, odnosno Mikić, Šokota. Evo prostora za Mikića. Mikić i Lalatović, Mikić, oštra lopta i nespretna reakcija Đodića. Može li se nešto tu izroditi za nas? Na kraju sve raščišćava Đokaj. Usika, preskočila ga je lopta. Sada ima puno prostora Ivić. Zašao je na vrijeme Vranješ. I Vranješ, kao što to sjajno zna, može krenuti i naprijed. I evo odmah u vatru šalje se ponovno Mihajl Mikić. Pola koraka nedostajalo je Mihajlu Mikiću, ali ga treba pozdraviti i čestitati za pokušaj. 15. minuta prvog dijela je, dakle, u tijeku, vrlo siguran, racionalan početak mira naše reprezentacije. Zaustavili su jugoslavensku momčad sa nekoliko prekršaja, nisu dopustili da se ta igra rasplamsa, da se ta agresivnost odmah iskaže u prvim trenucima i još smo imali sreću da smo prvi udarac prema vratima pretvorili u pogodak, tako da se kudikamo lakše diše. Ilić. Hucika. Brajković. Vranješ. Šokota. Dobar ulazak Brajkovića. Deranja je tu. Deranja i pobjegla mu je lopta s noge u najvažnijem trenutku. Vukomanović. Ilić. Trojica protiv petorice naših. To je prejaka lopta za Pjanovića. I sada će biti ubacivanje sa strane za Darija Svoju. Brajković. Leko. Samo na nogu Lazetića. Šerić.
teranja. Stiže to Šokota, pa Leko, nema nikoga na boku, mora se ići kroz sredinu. Šokota, Mikić je pobjegao iz zaleđa i evo nove prilike. Otvoren put prema vratima, Mikić, deranja je na drugoj vratnici i da vidimo hoće li ovo završiti u mreži, ne, ipak u rukama Dimitrijevića. Ivić, Vukomanović, dobro Šerić, pa Leko, Brajković. Dobro se ubada Brajković i to bi morao biti prekršaj. Mihajlo Pjanović. Možda izgleda daleko, ali se može iz ove pozicije pucati prema vratima. Ljut je Milovan Đorić. Vjerujem da vam ga ne treba posebno predstavljati. Nekadašnji igrač Crvene zvezde i španjolskog Ovijeda. Leko. Miladin. Mikić. Prošao je Vitakića, Mikić, deranja na prvoj vratnici, otišla je lopta u 5 metara, opet u zagrljaj Dimitrijevića. Nije uspio još tih pola koraka napraviti Mikić da bi na pravi način zavrnuo tu loptu. Mogle biti jako, jako neugodno. Prekršaj Hucike. Lalatović. Ilić. Lazetić. Hucika. I jedino moguće rješenje, Vranješa dati predah momčadi, postaviti obranu. Vukomanović. Leko. Šerić. Nije prošla lopta do deranje, ali ostaje za naše igrače. Nudi se Šokota Leki. Đodić. Lalatović. Vitakić. Vukomanović. Đokaj. Vukomanović. Desno je Lazetić, ali tu se na vrijeme vratio deranja. Hucika. Sada je duboko izašla jugoslavenska obrana, to je dobra prilika. Brajković. Šokota. Šokota s lakoćom je prošao Ilića. I deranja nije u zaleđu, deranja ide sam, deranja i to je vratnica. To je vratnica, već sam vidio loptu u mreži. Ostaje, nažalost, samo 1-0. Skočili su jasno svi s naše klupe, 20. minuta, sjajna kombinacija u tri poteza. Deranja je bio u mrtvoj prilici, lijevom nogom pokušao je prevariti Dimitrijevića. Šteta, šteta što to nije završilo iza leđa. Vjerujem da bismo se onda mirno mogli potpuno posvetiti praćenju onoga što se događa dolje na travnjaku. Mikić, izašao je Dimitrijević s vrata, Mikić i Badzoli samo pokazuje da se igra dalje. Pogledajmo tu situaciju još jedan put iz ovog kuta. Opet je malo nedostajalo Mikiću da dođe do lopte. Mislim da je bilo tu dodira, ali imam osjećaj da je Dimitrijević nekako bio prije i bliže na lopti od Mikića. Miladin. Ponovno Miladin. Leko. Brajković, Leko. Ponovno Brajković. Brajković i otvoren prostor sada za Šokotu. Šokota kroz sredinu. Nije to moglo do deranje, iako se na drugoj strani otvarao Šerić. Prekršaj Hucike. Ognjenović ide prema njemu s moje. Ognjenović traži prostor za udarac. Ognjenović
Ognjenović i s druge strane mreže, 1-1, uspio je Perica Ognjenović proći pored Darija Smoje i bilo je jako neugodno za naša vrata. Okay. Ivić i na pravom mjestu Vranješ. Šerić, Aleko. Deranja ipak je uspio sačuvati loptu za našu reprezentaciju. Vladimir Ivić, član Partizana, kapetan te momčadi, brat inače onog Ilije Ivića koji je bio jedno vrijeme u Olimpijakosu, od ove sezone će biti član talijanskog Torina. Novi prekršaj za našu reprezentaciju. Šerić, Šokota, pogodio je u glavu Ivića, Pjanović. Za kratko samo Hucika. Vukomanović. Pjanović i Bazoli je vidio tu prekršaj Hucike u prolazu, iako je Pjanović natrčao još na jednog svog igrača. Opet dakle ta situacija koja je bila upozoravajuća negdje u 7. i 8. minuti. Pucao je Ognjenović, da vidimo tko će sada biti izvođač. Čini mi se da loptu uzima Vladimir Ivić. Četvoricu igrača ispred sebe postavlja Pletikosa, tu stiže i Leko. Ivić i Đokaj u blizini lopte. Ivić i otišlo je u samu vratnicu. 25. minuta, još jedna neugodnost za naša vrata, ali ostaje i dalje 1-0, 5. minuta pogodak Ante Šerića. Jasno je da raspletom zbivanja na travnjaku Đorić nije zadovoljan i već je poslao dvojicu igrača na zagrijavanje. Lalatović. Đodić. Lazetić. Neumorni Ilić. Ognjenović. Stigao je Šerić i sada može biti neugodno Šerić. Petorica protiv četvorice. Leko, evo prilike za udarac. Leko i nova vratnica. Neće pa neće. Ivan Leko, to zbilja vrijedi vidjeti. Vjerujem da će mnogi pamtiti ovu vožnju biciklom u sred Beograda na Partizanovom stadionu. Šteta. Hucika bio je neoprezan, ali je ipak uspio ispraviti svoju pogrešku. Još je usput ubio prekršaj i čini se da će Bazoli pokazati žuti karton Huciki. Nažalost, da. Branko Hucika, veliki borac ogromnog srca, trenutačno igrač bez kluba, bio je nedavno u Koreji na provjeri, vjerojatno će završiti u klubu Hyundai. Nedavno je bio član hrvatskog dragovoljca. Ivić. Stigao je Hucika u pravi trenutak. Šokota. Još uvijek Šokota otvara se Deranja. Šokota čeka dolazak Mikića. Mikić i Vitakić. Mikić
I uspio je na pravo mjesto postaviti nogu Lalatović. Vukomanović. Lazetić. Ognjenović. Biće lopta sa strane za Hrvatsku. Đodić. Lalatović. Vitakić. U pravi trenutak smoje, pa Mikić. Miladin. Nema nikoga u tom prostoru. Đodić. Vukomanović. Ognjenović. Leko. Apsolutno dominira sredinom terena. Ivan Leko. Bilo je to igranje rukom Vukomanovića. Šteta je što nije više igrao ove sezone. Onda bismo imali, vjerujem, još jednu kvalitetu više Ivana Leke. Ali ne treba dvojiti da je ovo za njega susret u kojem se želi pokazati, između ostalom, svom treneru Ivanu Kataliniću, koji je, vjerujem, u međuvremenu već pristigao na tribine Partizanovog stadiona, jer dok je počinjala ovu utakmica, naša je A reprezentacija imala trening na stadionu Crvene zvezde. Đokaj je prošao Miladina, Đokaj, i tu je bio svoje i sada je Vazoli pokazao samo da se igra dalje. Mikić, povlačenje za majicu Vitakića. Ostao je tamo u međuvremenu ležati pred našim vratima Ardian Đokaj. Peti puta večeras igra za Jugoslaviju, ima jedan pogodak. Krenuli su naši prema vratima jugoslavenske reprezentacije, iako je igra već odavno zaustavljena, ali nažalost igrače nitko ne upozorava na to. I da vidimo hoće li se lopta vratiti tamo za Darija Smoju. Da, da. Sve će biti u redu. Milovan Đorić je trener jugoslavenske reprezentacije točno godinu dana. Ovo je sedmi službeni njegov susret i do sada još nisu doživjeli niti jedan poraz. Lalatović. Lazetić. Ognjenović je poklonio loptu našim igračima. Prekršaj nad Fucikom. Vitakić točno na nogu Šokote. Šokota i ušao je u pravi trenutak u taj udarac Lalatović, ali još može biti neugodno. Miladin. Mikić. Vukomanović i bit će to lopta za našu reprezentaciju. Mikić. Nova lopta sa strane za male Vatrene. Leko. Trojica su već igrača u njegovoj blizini. Leko osjeća da je taj obruč oko Partizanovih vrata stegnut i da nema drugog rješenja i najbolja moguća lopta prema Vranješu. Leko. Sada se treba zabosti. Leko. I evo lopte za Mikića. Mikić deranja ulazi u sredinu. Šokota je na povratnoj lopti i malo sebično Mikić pokušao je kroz noge Lalatovića. Bilo je boljih i kvalitetnijih rješenja u ovom trenutku. Smoje. Brajković. Šerić. S lakoćom prolazi Ivića. Fucika. Vranjaš. Lalatović.
nešto veći posjed lopte jugoslavenske reprezentacije, ali u prilikama smo, rekao bih, za korak ispred njih. Uostalom i taj jedan jedini pogodak koji je postignut došao je upravo iz prilike više hrvatske reprezentacije. Ivić. I novi prekršaj. Nova neugodnost za Pletikosi na vrata. Bio je to Jurica Vranješ. Jugoslavenski su igrači, inače u prosjeku godinu dana stariji od naše momčadi. Čak ih je 13, 77. godište kod nas 6. Jedan igrač u jugoslavenskoj reprezentaciji je 80. u Hrvatskoj trojica Mikić, Vranješ i Sklepić. Novi pokušaj Ivića. Ivić i Pletikosa. Ništa tu nije mogao uraditi. 33. minuta, 1-1. 33. minuta. Vladimir Ivić, 1-1. Upozorio je Ivić malo prije sa svojim slobodnim udarcem našu obranu i našeg vratara i sada je pogodio na pravo mjesto. 28 minuta, dakle, imali smo pogodak prednosti, ali smo pokazali ne samo uz one dvije vratnice, nego i uz puno pojedinačnih akcija da možemo ozbiljno zaprijetiti jugoslavenskoj reprezentaciji, da ne treba žaliti za ovim pogotkom, možda je to već sada prilika. Mikić u novom dvoboju sa Dimitrijevićem, Bazoli još jedan put pokazuje da nema ni govora o 11 metara. U međuvremenu ozljeda Igora Dimitrijevića, jugoslavenskog vratara. Pogledajmo i tu situaciju. Sada je Mikić bio bliže lopti, ali onda malo preteatralno pao, tako da Bazoli nije ni ovoga trenutka nasio na pokušaj da se dođe do najstrože kazne. Čini se da je stradalo rame Dimitrijevića i da vidimo hoće li jugoslavenska momčad morati već u ovoj fazi susreta mijenjati vratara. U priču je Đorđe Topalović, inače zanimljivo rezervni vratar Zemuna i upravo je njega odlučio postaviti na klupu Đorić. Sada mora za kratko izvan igrališta Dimitrijević, a već se tamo priprema Đorđe Topalović. Prva zamjena, dakle, u jugoslavenskoj reprezentaciji. Možda je to prilika dok je ovako nezagrijan Topalović da naši malo pritisnu do kraja, ima još 11-12 minuta prvog dijela i da eventualno iskoriste novu prigodu. Mikić jasno daje loptu jugoslavenskim igračima. Moram se ispričati, cijenjeni gledatelji, ukoliko kroz ovaj naš mikrofon dolaze neke od ovih silnih psovki koje se mogu čuti sa strane, nažalost ne pomaže nikakvo prijateljsko uvjeravanje ili pokušaj barem da se to malo stiša ili smiri. Nažalost, pomoći nema, iako je dosta jako osiguranje na Partizanovom stadionu, nitko se ne želi približiti komentatorskoj poziciji Hrvatske televizije. Moje pokazuje Šokoti da uđe još malo dublje. Šokota i Lalatović. I to će jasno biti prekršaj. To je prekršaj s leđa. Ne znam zašto Bazoli ne ostaje dosljedan svom kriteriju. Možda prilika iz slobodnog udarca sada i za našu reprezentaciju, za Ivana Leku. Pokuša Šukova tu malo dobiti na vremenu da bi se postavio obrambeni zid Saša Ilić. Leko uvjerava da Bazolija da je upravo tu bio prekršaj. Jasno da je svaki centimetar dragocjen. Četvorica igrača jugoslavenske momčadi u obrambenom zidu. Trojica su naših na crti 16 metara i pogođen je tamo u glavu Milivoje Vitakić. Nema zaleđa, deranja i deranja promašuje Mikić. Također nevjerojatno.
Nevjerojatno, 37. minuta da čovjek se uhvati za glavu i da pita je li to moguće. Zvonimir i Mihael, prilika za kojom ćemo možda na kraju žaliti. Vitakić, Vitaš. Žokaj. Razletili su sada jugoslavenski igrači nakon ovog izjednačenja, kao da je ta psihološka prednost i nekakva zapreka savladana. Stigao je na vrijeme Jurica Vranješ i bit će to treći udarac iz kuta. Za sada iz tih udaraca nije bilo ozbiljnije prijetnje za Pletikosina vrata. Nadamo se da će tako ostati i dalje, iako kažem iz prekida onaj udarac Ivića bio je zbilja neugodan i teško ga je bilo braniti. Pletikosa, dobra reakcija. Lazetić. Jasno je da će lopta ići na bok prema Ognjenoviću. Ognjenović i Pletikosa s dosta sreće na kraju lopta u nogama Miladina. Đokaj. Prošao je Smoju, Ognjenović. Ognjenović i dobro je sve završilo. Dobro je sve završilo, možemo odahnuti. Perica Ognjenović, drugi puta u vrlo izglednim situacijama pred našim vratima. Šest i pol minuta službeno do kraja prvog dijela, ali vjerujem da će biti ipak tu malo produžetaka. Trebalo bi izdržati barem do poluvremena 1-1, pa onda tražiti neka rješenja u nastavku. Ilić. I pobjegao je Ivić, Huciki, Ivić, povratna lopta, Pjanović tu i konačno je to raščistio Brajković. Opasno je, opasno, teško se živi pred našim vratima. Dosta problema ima Smoje koji ne uspjeva uhvatiti pravi ritam. Smoje je tek počeo, zapravo odradio dobar dio priprema u talijanskoj momčadi Monca, ali nema pravih utakmica u nogama, baš kao što nema u ostalom ni ova momčad. Đorić je recimo drugačije malo postavio svoje pripreme za utakmicu. U 7 dana imao 11 treninga i odigrao je jednu utakmicu provjere protiv Obilića koju Jugoslavija dobila 3-2. Šušak je pak dobrim dijelom bio zauzet vojnim igrama, neki naši igrači europskim obavezama, tako da zbilja nije bilo prilike da se provjeri što se pripremilo u Stubičkim Toplicama. Vitakić. Moje. I da vidimo sada će tu biti žutog kartona, najmanje za Šokotu. Nadam se ne i ništa više. Vidio je Badzoli ovaj start na gležanje Vitakića. Šokota, dakle treći naš igrač sa žutim kartonima u prvih 40 minuta susreta. Mora se lopta vratiti ponovno na mjesto prekršaja. Usput će Badzoli malo smiriti strasti tamo Đorića koji je preagresivan. Đodić, Vukomanović, Ognjenović, Mikić, Šokota, zaostao je malo deranja, Šokota mora ići sam kroz trojicu i poklonjena lopta Vukomanoviću. Pali smo malo u ritmu, posljednjih desetak minuta, nadajmo se da to neće biti presudno za ovaj kraj prvog dijela. Ognjenović. Dobar skok Kucike, ali još može biti neugodno Ivić i zakasnio je za trenutak Pjanović. Još jedna vrlo ozbiljna prilika jugoslavenske momčadi, 42. minuta. Puno prilika u prvom dijelu, uglavnom se
preskače, rekao bih, igra na sredini, nema neke posebne prevage koju smo mi kontrolirali u onim početnim minutama, odnosno dobrim dijelom prvog dijela. I sada, kažem, dolaze vrlo neugodne lopte pred vrata Pletikose. Nadam se da neće biti pogotka do kraja ovog poluvremena. Novi prekršaj, Jurica Vranjaš. I je tu još jedan okršaj Mikića i Vitakića. Upozorava ih Badzoli, raste jasno nervoza na travnjaku. Opet je pored lopte Ognjenović. Četvorica visokih jugoslavenskih igrača, negdje na 10-11 metara od Pletikose. Dosta guranja tamo i Badzoli ih upozorava. Ognjenović pogodio obrambeni zid i onda nespretno odbijena lopta Ognjenović i hoće li to konačno Šerić izbaciti? Hoće. Kako je to neugodno. Lazetić čak na ovoj drugoj strani. Ivić. Lazetić može li lijevom nogom ubaciti? Bio je tu Smoje pa Vranješ i sada mislim da može do lopte mirno Miladin. Ali odmah žuri Miladin prema Mikiću koji je dobro zatvoren nakon ona dva pokušaja iznuđivanja 11 metara. Lijepi skok Smoje. Miladin. Prekršaj Đokaja. Trebalo bi stati na loptu ako je to ikako moguće. Leko i Brajković su dobro pokriveni u posljednjih 10-15 minuta i zato je vrlo neugodno pred našim vratima. Smoje izvodi slobodni udarac. Šokota, ali izbacuje Đodić. Šerić. Brajković. Deranja. Dobar ulazak u sredinu. Deranje. Deranja može ići sam. Deranja. I Deranja traži priliku za udarac, ali koliko će je čekati. Nema više mogućnosti. Đokaj. Vranješ. Vrlo teška, neugodna lopta. Vitakić. Stiže ipak Miladin. Ilić. Leko. Vukomanović pustio je da se igra dalje. Badzoli. Šerić. I Šerić sada može biti neugodno. Sada može biti opasno. Četvorica protiv trojice. Šerić ide sam. Šerić prolazi i Šerić je leđa srušen. Badzoli sa zadrškom jako puno velikom pokazuje crveni karton Vladimiru Iliću. Crveni karton Vladimiru Iliću. Otvarao se čisti put i prolaz prema vratima. To je prekršaj iz leđa. To su UEFA-ni kriteriji i bravo Livio Badzoli. Hrvatska će dakle punih 46 minuta biti ili čak 47 sa igračem više i još će dobiti jako lijepu priliku iz prekida. Kako bi bilo lijepo ovo pogoditi, otići na odmor s pogotkom prednosti igračem više. Već bismo polako mogli nazdravljati i slaviti čak u Beograd Dragovicu, iako je za to jako, jako rano. Da vidimo, dakle, Smoje je tu u blizini, dogovor sa Alekom. Miladin također uz loptu. Ko će pucati, ima li kapetan pravo izbora? Leko, ipak, dakle, to je njegova lopta i od nečije glave to će za prvi udarac iz kuta biti lopta. Prekidi su jasno jako puno vježbani na treningu naše reprezentacije da vidimo što se može eventualno sada napraviti. Deranja ide samo u kut. Stigli su tu i Vranješ i Smoje u 16 metara ispred Topalovića. Deranja, Smoje iz pozadine, Smoje i iznad same grede. Iznad same grede, 45. minuta
Darios Moje. Ognjenović, ali tu bilo igranja rukom. Nije, ali dobro, lopta je u nogama Hucike. Vukomanović. Lazetić. Ognjenović. I natrčao je na Vranješa, pa stiže Hucika. Malo previše lopta za leđa Mikića. Svakog trenutka, dakle, možemo očekivati kraj ovoga sekunde, ove sekunde, dakle, Bazzoli šalje igrače u svlačionicu. Nakon svega, ipak, dakle, možemo i moramo biti zadovoljni. Vrlo lijep, siguran, apsolutno dominantan početak naše reprezentacije. Iskoristili smo taj prvi udarac prema vratima. Šteta je što je jedna od one dvije sjajne prilike i vratnice još nije otišla iza leđa Dimitrijevića ili Topalovića. Sasvim je izvjesno da bi hrvatska reprezentacija uzela tri boda večeras ovdje. Ovako ćemo još morati uložiti jako puno truda u nastavku, ali imamo igrača više, to je važno saznanje i zato cijenjeni gledatelji, isplati se, vjerujem, biti s nama ponovno za 15 minuta. Čeka nas drugi 45 minuta, vidite ono najvažnije što se dogodilo u prvom dijelu, dakle Ante Šerić, peta minuta, 1-0 za Hrvatsku, Vladimir Ivić, 33. 1-1 za Jugoslaviju. Bezbroj velikih, sjajnih, briljantnih, rekao bih, prilika hrvatske reprezentacije i da smo iskazali malo više koncentracije i mirnoće u toj završnici drugo poluvrijeme, mogli bismo slobodno provesti uživajući ili se zapravo nije moralo uopće niti igrati. Mogle biti 3-4 pa možda i 5-1 za Hrvatsku, ali tračak nade ipak se ukazuje. Pokazali smo prvih 20 minuta da bez problema možemo izaći na kraj sa ovom jugoslavenskom reprezentacijom koja se silno hvalila, najavljivala da će samljeti naše mlade nogometaše. Potkraj prvog dijela kada je Vladimir Ivić napravio prekršaj nad Šerićem i dva igrača koji su obilježili prvo poluvrijeme, Šerić i dalje postaje, dakle, za nas i junak za Jugoslavene. Junak prvog dijela na izvjestan način postaje i tragičar. 45 minuta, dakle, igrat će više, vidjet ćemo kako će se naša momčad prilagoditi tome, što će Šušak zahtijevati od njih i na koji način će Đorić reagirati u ovom poluvremenu, hoće li ići braniti za njega u ovom trenutku ovih velikih 1-1, jer podsjećam, obje ove reprezentacije nakon 3, odnosno 4 nastupa imaju 100% učinak. Jugoslavenska je momčad samo 2 pogotka bolja od naše. Obje su reprezentacije primile po 2 pogotka u 270, odnosno 360 minuta. Vrlo važno je tko će pobijediti u ovom susretu ovdje. Ako bi to napravila hrvatska reprezentacija, onda bismo mogli smatrati da smo već sudionici drugog dijela natjecanja europskog prvenstva. Dvije momčadi iz ove skupine idu dalje sasvim sigurno. Pitanje je jedino, dakle, pozicije 1 ili pozicije 2. Nakon što završi taj prvi dio, doći će do ždrijeba i odluke tko će igrati dalje. Sa brojem 5, dakle, u jugoslavenskoj reprezentaciji izašao je kapetan momčadi Nenad Đodić tijekom poluvremena, a ušao je sa brojem 13 Milan Obradović, još jedan član Obilića. Nije bio zadovoljan Đorić igrom svoje obrane, bilo je puno tu propuha i propusta i zato je odlučio zamijeniti čak i kapetana. Naši će u nastavku krenuti s centra, poželimo im da budu onako čvrsti, sigurni, siloviti kao što je to bilo na početku prvog dijela. Vjerujem da ste potkraj prvog poluvremena vidjeli one statističke podatke, 17-16 u prekršajima na kraju za Jugoslaviju, 2-5 udarcima u okvir vrata za našu reprezentaciju uz pogodak Šerića. Imali smo nekoliko sjajnih prilika, dvije vratnice i zbilja je šteta što još barem jedna lopta nije otišla iza leđa jugoslavenskih vratara. Onda bismo mogli već polako upisivati 3 boda Partizanovog stadiona. Ali još je 45 velikih minuta pred nama. Šerić. Prekršaj Ilića. Ognjenović je sada preuzeo oznaku kapetana u jugoslavenskoj reprezentaciji. Hucika. Leko. Vranješ.
Hrcika. Šerić. Nije se uspio dobro zagraditi Šokota i to je prekršaj nad Obradovićem. Vukomanović. Vitakić. Vukomanović. Ognjenović. Ognjenović opet bez problema prolazi Smolju i to će biti još jedan karton, žuti četvrti za našu reprezentaciju. Smoje ima dosta problema sa Ognjenovićem. Zaočekivati je da će Šušak brzo reagirati i da će vjerojatno promijeniti čuvara na njemu, jer sada su i Hucika i Šerić i Smoje četvorica igrača u našoj obrani sa žutim kartonima. Novi slobodni udarac za Jugoslaviju. Slobodnjaka smo primili pogodak u prvom dijelu, ali mislim osobno da je sada to predaleko da bi se izravno pucalo prema vratima. Ognjenović. Ilić. I sada Smoje neće imati problema. Brajković. Brajković je predugo vuče loptu, ali srećom bilo je tu i opasne igre Vukomanovića. Leko. Još uvijek Leko. Odličan ulazak Deranje, Deranja i Leko i previsoko je skoro prešla ta lopta. Jedna Hajdukova kombinacija. Ilić. Odbjegao je Pjanović Huciki i vidio je to Bazoli. Malo povlačenja za majicu, novi prekršaj. Ognjenović. Lazetić, Lazetić, oštra lopta u 7 metara i odlazi preko naše grede. Ardian Đoka je prva prilika drugog dijela za Jugoslaviju, 48. minuta. Oštra, oštra, neugodna lopta, mala neopreznost u našoj obrani. Srećom sve se dobro završilo. Šerić. Pogreška Šerića, opet može biti vrlo neugodno. Ilić. Ognjenović. Ognjenović bježi u sredinu i sada je stigao to zatvoriti Miladin. Šokota. Šokota i Vukomanović. Aleko. Pozadine dolazi Miladin. I evo krasne prilike za našu reprezentaciju. 2-0, 2-0. Je li to bio Mihajl Mikić, je li to njegov prvi pogodak za našu reprezentaciju ovim kvalifikacijama? Potvrdio je sve to samo Deranje, ali pogledajmo još jedan put. Brajković, krasan lažnjak, pa onda Mikić i da vidimo Deranja, Deranja ipak. Dakle, 2-1 vodi naša reprezentacija, opet četvrta minuta drugog dijela. Još jedan lijepi početak i nadajmo se da je konačno došao kraj tim promašajima i da ćemo se odavde vratiti s prvom pobjedom, barem do sutrašnjeg nastupa i s tri velika boda. Zvonimir Deranja, drugi njegov pogodak u kvalifikacijama. Da, da, opet upozorenje Bazolija za Đorića. Još jedan, rekao bih, silno veliki poticaj našoj mladosti da izdrži ovdje i da konačno prekine tu crnu seriju neuspjeha na ovom travnjaku. Vranješ, vrlo sigurno, točno. Brajković, Paleko, neoprezan, krade loptu Lazetić, Vukomanović. Obradović. Ilić, Ognjenović, stiže u pomoć Šerić, Ognjenović, ali nije dugo Šerić zadržao loptu, Lazetić, Ognjenović, tu je Brajković, Ognjenović i odlazi lopta na onu stranu gdje su grobari. Nema prevare za Bazolija, pogledajmo tu situaciju iz ovog kuta, Ognjenović je tražio tu
ili prekršaj ili 11 metara, međutim preiskusan Bazoli. Vranjaš. Dolazi po loptu Leko. Šokota krasno propušta to za Brajković, ali na pravom mjestu je bio Lazetić. Ilić. Lazetić. Džokaj i da vidimo, tu je Miladin. Lopta za četvrti udarac iz kuta jugoslavenske momčadi. Srećom biran je bio Miran Darko Miladin, iako je ta lopta neugodno odskočila, skočili su i neki gledatelji tu, misleći da bi se moglo izvući nešto sa bijele točke, ali sve se dobro završilo. Evo sada prilike, Mikić sam, potpuno otvorena ta desna strana, kreće napred Leko, na drugoj strani Šokota, Deranja ulazi u sredinu, Mikić i vidi dolazak Šokote. Šokota, otvara se sada Leko, Šokota, Mikić, je li to potez previše? Da, da, potez previše. Umiremo u ljepoti, rekao bih, u traženju tih efektnih poteza, iako bi se ovdje dalo puno toga napraviti jednostavnom, brzom, točnom loptom i predajom najbližem suigraču. Smoje. Brajković. Leko. Šerić. Deranja, neugodna lopta Šerića i odustao je Zvonimir Deranja. Topalović. Skok Đokaja, tu je Hucika, pa onda Vranješ. Šerić i Ilić, novi prekršaj. Lazetić. Pobjegao je Deranji, stići će, vjerujem, to Hucika, ne. Peti udarac iz kuta, Hucika ima žuti karton, mora biti jako oprezan. Srećom da se ovako bacio Lazetić kao što je to bilo. I Bazoli će ipak pokazati, dakle, na prekršaj, a ne na udarac iz kuta, ali to može biti neugodno, vidjeli smo to u prvom dijelu. Dva, četiri, pet igrača za sada u plavi majicama, ispred Pletikose, Lazetić i dobra reakcija Vranješa. Još jedan put stiže Vranješ, kako je to neugodno, šteta, pobjeglo je Leki s noge, Đokaj. Miladin ispred njega, stiže u pomoć Brajković, Đokaj, Pletikosa opet visi i 2-2. Pletikosa visi, kriva procjena, 2-2. Da, da, tako to izgleda sa brojem 10, Ilić. Pet deseti, četvrta minuta, kriva procjena jednostavno Stipe Pletikose, koji je krenuo prema lopti, odustao. Niko od naših igrača nije bio na drugoj vratnici i Saša Ilić vraća Jugoslaviju ponovno u život. 54. minuta. Tu se žali malo na ozljedu Mikić. Među vremenu čini mi se da će doći do novih promjena u jugoslavenskoj reprezentaciji. Sa brojem 3 odlazi u slačionicu Vitakić, a sa brojem 18 ulazi Marko Pantelić. Još jedan napadač, jasno. Razumljiva reakcija Đorića sa 2-2, ići će po još jednog napadača i pokušat će sada ovdje možda napraviti nešto više, rekao bih možda čak i poslati podvig s obzirom na ono što je njegova momčad pokazala i uz činjenicu da ima igrača manje. Vjerujem, nadam se da će uskoro reagirati iz klupe Šušak. Leko. Zaustavlja Lalatović. Samo za kratko Smoje. Pjanić i
Pantelić će biti igrači koji će biti najistureniji, a Ilić i Ognjenović će za njih čekati svoju priliku i graditi te napade. Vukomanović. Evo dakle, ipak dakle ono što sam priželjkivao, krenuli su na zagrijavanje neki naši igrači, mislim da je tamo Balaban i čini mi se Tomić. Đokaj. Đokaj opet na drugu vratnicu i opet neki igrač u našoj obrani kasne, tu je bilo igranja rukom i u posljednji trenutak skida tu loptu s noge Pantelića Dario Smoje. Vidio je to Bazoli, ali ako je već vidio igranje rukom, zašto ne pokaže žuti karton? Đorić je tri puta gledao našu reprezentaciju, jedan put je gledao njegov trener juniora i čvrsto je uvjeren bio da bolje pozna naše igrače nego Šušak jugoslavenske. Vidjet ćemo ko će na kraju biti uspješniji. Janović zaustavio to za kratko. Pucika pa Smoje, Vukomanović iz pozadine i blok Brajkovića, ponovno Smoje. I sada opet se Bazoli pokazuje na prekršaj Smoje, bilo je to zajedno u skoku. Leđima okrenut prema lopti Vukomanović, ali Bazoli pokazuje na novi prekršaj i još jedna neugodna situacija može biti za našu momčad. Ono što nas može tješiti je ne samo saznanje da imamo igrača više, još dobrih 33-34 minute jeste i činjenica da od 11 pogodaka, ne računajući ovaj prvi u ovom prvom poluvremenu ovdje, dakle 12, je 10 naša reprezentacija postigla u drugom poluvremenu. Pletikosa i Pletikosa je ipak uspio sačuvati loptu i ostaje 2-2. Pletikosa 2-2, malo brži od Lazetića. Pogledajmo kako je to bilo neugodno. Vukomanović silovito u sami put. Pletiko se je bio na toj strani, ali je lopta od siline ispala i srećom malo je nogom tu zasmetao Lazetića, tako da ipak ostaje dakle 2-2. Neugodni su neugodni, jako ti jugoslavenski prekidi. Sa brojem 13, evo dakle Dalibora Viškovića, već je pripremljen u našoj momčadi i da vidimo hoće li Bazoli dopustiti da se ta zamjena odmah napravi. Ne, mislim da ne vide podignutu ruku suci s naše klupe. Kucika, Smoje. Lalatović i Mikić, stiže u pomoć Đokaj. Vukomanović. Jedan od najslabijih u jugoslavenskoj momčadi u prvom dijelu, ali se silno probudio u nastavku Lazetić. I sada Pletikosa neće imati problema. Deranja. Leko. Lijepo se zagradio kod Ilića. Šokota. Odmah iz prve je pokušao pronaći Deranju, ali to nije prošlo. Već se u obranu vratio Lazetić. I evo sada prilike dakle za promjenu u našoj reprezentaciji. Sa brojem 6 izaći će Branko Kucika. O, ima problema tu, istina, na njegovoj strani dosta toga curi i prolazi. Višković će pokušati dakle sada zatvoriti te prilaze našim vratima. Vranješ mu odmah pokazuje da preuzme igrača sa brojem 18 Marka Pantelića. Deranja previsoko i prejako na drugu stranu. Pola sata još u Beogradu, puno vremena, s obzirom na silan broj prilika i 4 pogotka do sada, ne treba dvojiti, bit će ih još, vjerujem. Lopta je za našu reprezentaciju. Miladin. Ponovno Miladin. Izlazi iz vrata Topalović i nije uspio doći do lopte, ali nikoga nije bilo
od naših u blizini. Iznimno su jeftine bile cijene karata za ovaj susret, 20 i 50 dinara ili od 6 do 18 kuna. I zato su se mnogi iznenadili kada tribine ovog Partizanovog zdanja nisu bile ispunjene do posljednjeg mjesta, ali čudna je, kažem, atmosfera u Beogradu. Partizanovci su za Jugoslaviju, Zvezdaši za Srbiju i ovdje su uglavnom došli Partizanovci. Zvezdaši su odlučili bojkotirati ove nastupe, čini mi se, obje reprezentacije. Neugodna lopta Šerića, u pozadinu Višković i Pantelić. I Pantelić pokušava iznuditi prekršaj, ali nakon što je Minoti pokazao loptu sa strane za Hrvatsku, Badžoli presuđuje prekršaj za Jugoslaviju. Lazetić, došao je Šerića, Lazetić i za kratko Vranješ, Brajković. Može li se brzo nešto napraviti? Prorijeđena je sredina jugoslavenske momčadi. Šokota, Mikić je pobjegao iz zaleđa, Mikić ide prema njemu. Obradović, Mikić, četvorica su naših iz pozadine dolaze. Mikić, Mikić i brani to Topalović, ali još može biti neugodno deranja. Pa na kraju Šokota, Topalović i hoće li Leko prekočiti poklone? Nevjerojatno, ma nevjerojatno što sve danas promašujemo. Pa to se zavezani očiju na treningu gađa, a kamo lovati ne u jednoj ozbiljnoj jakoj utakmici. Pogledajte što se sve propušta. Topalović nije uspio drugi put dodirnuti loptu, još je tamo označeno u međuvremenu zaleđa, ali kakve su to prilike bile, kakve se tu mogućnosti rađaju za našu reprezentaciju. Lopta sa strane za Hrvatsku. Mikić između dvojice. Smoje. Pozorava Liga Ikoda. Su trojica Jugoslavena već tu i opet pogreška Smoje. Sada može biti jako neugodno, ali Vranješ. Bravo Vranješ, bravo Višković u blizini. Čista 100% prilika jugoslavenske momčadi. Pijanović je mogao nakon dva vodstva naše reprezentacije okrenuti prednost na jugoslavensku stranu. Novi udarac iz kuta. Peti domaćina. Bacuje Ilić. Moje, još nije lopta izašla izvan igrališta i sada će konačno naš vratar doći do nje. Dva puta se činilo da su domaćini nokautirani, ali su se oba puta probudili. To je ipak bio samo knockdown. Hoćemo li iskoristiti tu priliku dva puta uzdrbanog suparnika i konačno ga dotući. 19. minuta drugog dijela. Deranja i Obradović, lopta za vratara Topalovića. Vukomanović. Pantelić. Lijepiskog Šerića, Vukomanović, prekršaj Šokote. Miladin, još jedan prekršaj s leđa. Ognjenović. Leko. Dobro se gradi Leko i evo krasne lopte za deranju. Deranja, novi pokušaj loba, 3-2. 3-2, bravo. 3-2, brzo, jednostavno, atraktivno i uspješno Zvonimir Deranja. Drugi njegov pogodak, treći uopće u kvalifikacijama. 25 minuta do kraja. Prvi lob u prvom dijelu nije prošao, ali sada to Topalović nije mogao zaustaviti. I Deranja izrasta polako u junaka naše momčadi danas. Šezdeset i peta minuta, dakle
nova prednost hrvatske reprezentacije. Hoće li konačno ta treća biti i sreća? Na pravom mjestu za kratko Višković. Vukomanović. Prati ga Leko i zaustavlja to Brajković. Nova prilika za naše. Brajković može se zabosti sam, proći kroz sredinu, ali ima Šokotu i Mikića. Iz pozadine dolazi Miladin i Miladin u samu vratnicu. Nevjerojatno je. Znam da su to mladi igrači, ali ove situacije 3-2, 4-2, to se mora brže, jednostavnije, kvalitetnije rješavati. Jasno je da se treba potrošiti puno vremena da bi se to uigralo, ali ovdje se prožila sjajna, sjajna prilika Darku Miladinu. Evo sada opasnosti na drugoj strani. Ognjenović i Ognjenović u samu vratnicu. Uzbuđenje za uzbuđenjem. Hoćemo li iskoristiti neku od ovih prilika pa otići na dva pogotka razlike, vjerujem da bi onda definitivno bio prelomljen ovaj susret. Riskantno se igra u jugoslavenskoj obrani i zato se otvara tako puno prostora. Deranja, Mikić je sam na 11 metara. Deranja, evo iz pozadine Šokote i konačno, 4-2, to je ta velika željena prednost. Tomislav Šokota, četvrti njegov pogodak u kvalifikacijama. Oni Leko su naši najefikasniji igrači. 4-2, je li konačno došao kraj ovim šokovima na stadionu Partizana? 67. minuta. Tomislav Šokota, 4-2. Prekrasna, lijepa asistencija. Deranje i zasluženi poljubac. Televizijski djelatnici Jugoslavije upisuju onaj pogodak Mikiću, ali Deranja ipak bio zadnji igrač koji igrao s loptom. Ja ću voditi dva pogotka Deranji, jedan Šeriću i jedan Šokoti, a na kraju to još jedan put možemo provjeriti. Ostalom nije toliko ni važno tko je dao pogodak, važno je da imamo tu veliku lijepu prednost. Ognjenović, opet na pravom mjestu Višković. Deranja, puno prostora za Brajana Brajkovića, potpuno sam na desnoj strani. Mikić ide u sredinu Šokota, Šokota, Mikić dolazi i da vidimo Šokota, Mikić, Šokota, nevjerojatno, nevjerojatno. Ma to nije istina, to jednostavno čovjek ne može vjerovati. Premekano, prejednostavno je išao na tu loptu kao da je bio 100% siguran da ona ulazi unutra. Malo potkopavanje i Šokota propušta jednu od, rekao bih, sada već bezbroj prilika hrvatske reprezentacije. Nema više mjesta na jednoj stranici koju sam bio pripremio za ispisivanje ovih silnih prilika. Ali nema veze, pronaći ćemo papira, ima ga dosta u ovoj torbi. Samo neka naši tako igraju i neka zabijaju. Ne treba pominjati što bi to značilo, kako bi to silno veliki poticaj bio za našu A reprezentaciju oči sutrašnjeg nastupa na stadionu Crvene zvezde. Ovo je inače 23. utakmica naše momčadi u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 96. pa 98. i upravo ovima koji su u tijeku. Broj prekršaja sada, dakle, na našoj strani, ali pogledajte, udarci u vrata, 10-4 za hrvatsku momčad. Od 4 jugoslavenska, 2 su završila u mreži. Od 10 naših, 4, dakle, ispod 50% realizacije. Novi problemi za jugoslavensku reprezentaciju. Morat će se ukazati pomoć. Čini mi se da je to Ilić. Prvi puta se u ovom trenutku s klupe pridigao Šušak da bi upozorio naše igrače tamo u sredini kako da se postave. Zadivljujuća je njegova mirnoća i možda smo u ponekim trenutcima bili ljuti i nervozni na njega, ali
Šušak je veliki gospodin, ima silnu vjeru u ove nogometaše i oni mu to vraćaju na najljepši mogući način. To je trebao biti prekršaj Pantelića, ali dobro, raščistio je Vranješ. Pjanović. Prekršaj sleđa Šerića. I to će biti žuti karton Ante Šerića, to znači drugi žuti i put u svlačionicu. Zastao sam jedan trenutak jer vidio sam Bazoli to provjerava, ja sam to na vrijeme zapisao. Evo nove nesreće, evo nove nesreće, evo sada brojčane izjednačenosti, 25 minuta otprilike do kraja susreta, odnosno ispričavam se, 20 minuta. 20 minuta, dakle, s istim brojem igrača, Hrvatska i Jugoslavija, ali Hrvatska s dva pogotka prednosti. Nadajmo se da je to dobro. Jugoslaveni su se jednim velikim dijelom bili prilagodili to igri s igračem manje. Nama će, vjerujem, sada malo trebati vremena, ali vjerujem u tu momčad i ovaj naraštaj naših nogometaša i nadam se da će znati sačuvati tu ogromnu, veliku prednost, kapitalnu, rekao bih, koju su stvorili u ovom drugom dijelu. Ilić. Obradović. Lalatović. Đokaj. Povlačenje za majicu Miladina. Ilić. Šokota se potpuno povlači sada u sredinu. Ognjenović. Puno panike posio je u našim redovima. Ognjenović tu je sada Smoje i konačno je Smoje to blokirao. Brajković iščekuje rasplet situacije. Smoje i mirno je to izbacio, ali nismo uspjeli sačuvati loptu. Ipak će biti ubacivanje sa strane. Počeo sam dakle govoriti da je ova naša reprezentacija u trećem ciklusu kvalifikacija, u 22 susreta do sada 12 pobjeda, 7 neodlučeni, odnosno 3 neodlučena i 7 poraza. Ni 96. ni 98. nismo uspjeli proći u završnicu, ali sada mogu to ustvrditi puno prije kraja, ovoga puta hoćemo. Moje nije uspio zaustaviti Pantelić, ali tu je Vranješ. Još nije prošla opasnost. Janović, stići će to Višković. Obradović. Lalatović. Lazetić podiže ruku, traži loptu. Vranješ, vidno za Leku. Brajković. Miladin. Opet tu puno tih lopti u sredinu. Treba pobjeći na bok, pokušati jednostavnije doći do jugoslavenskih vrata. Vranješ. Za kratko Višković, pa nova 13-ica na drugoj strani. Obradović, Lazetić. Kombinacija sa Ognjenovićem i tu je bio deranja. Parneti pokazuje da je to lopta za Pletikosu. Giuseppe Farneti. Prvi suradnik Livija Bazolija. Lalatović, Šokota, Mikić pokušava tu ukrasti loptu, evo sada deranje, prošao je Lazetića, deranja, Lazetić ispred njega u posljednjem trenutku, ali krade to Mikić i onda vidi Bazoli tu malo udranja s leđa, deranje i lopta je za Jugoslaviju. Petnaestak minuta do kraja. Pantelić, ali ne prolazi se tako lako, Višković.
Ognjenović bio iza leđa sam Đoka i sva je sreća da nije pustio tu loptu Šokota. Leko traži loptu. Leko i Ilić, to je veliki rat od početka. Novi prekršaj. Brajković. Brajković, evo prostora za udarac, ima solidan udarac. Brajković, Brajković odlučuje opet otići sam i još jedan potez previše. Smoje. Leko. Mikić ulazi u sredinu. Vidi li ga Leko? Ne, ipak će ići na bok prema Miladinu. Brajković. Leko, evo prostora za izravni udarac, ali se odlučio za kombinaciju sa Deranjom. Šokota iz pozadine. Deranja. I nepotrebno novo kompliciranje naših igrača. Ilić. Još uvijek Ilić. Prošao je pored trojice naših igrača. Ilić i vidio u jednom trenutku izlazak Pletikos je malo preduboko. Ima pravo Pletikos se ljutiti na naše igrače. Iako ga smiruje sada Leko. Mogle biti jako neugodno. 4-3 mogla bi malo ući voda u uši, a ne želim ni pomisliti šta bi se dogodilo poslije toga. Moje. Leko. Šokota. Višković. Nema puno slobodnih naših igrača, nekako su se stisnuli svi u sredinu. Smoje. Mora Brajković po loptu. Leko, tu je u blizini Šokota, opet u sredini Mikić i zaustavlja to za kratko Lalatović, ali još može biti opasno. Leko, vrlo lijepo iz pozadine vidi dolazak Šokote. Šokota, Mikić iz drugog plana i obranio je fantastično Topalović. Obranio je fantastično Topalović, ostaje 4-2. 78. minuta. Pjanović, stigao je ipak na vrijeme Vranješ. Miladin. Moje. Leko. Višković. Šokota. Malo je povučen Deranja, ali Mikić je ušao malo prebrzo. Jedno od rijetkih zaleđa večeras. Evo nove zamjene u našoj momčadi. Izaći će Deranja koji se zbilja jako puno natrčao. Pogodio je dva puta, to je najvažnije za našu momčad i evo prilike za Gorana Tomića. Vidjeli smo u međuvremenu ovu situaciju sa ulaskom u zaleđe Mihaela Mikića. Goran Tomić, igrač talijanske Vičence. Puno igrao u ovoj našoj reprezentaciji do 21. godine, ali evo dobra forma Deranje i Mikića i stisnula ga iz prvog sastava. Novo zaleđe sada na drugoj strani. Puno je tekstova napisano posljednjih nekoliko dana o našim reprezentacijama. Šahovničari su jedna od onih najčešćih riječi koja je upotrebljavana u tekstovima. Zanimljivo je da su se neki podsmihivali činjenici da je naša mlada momčad stigla autobusom u Beograd, da će se na isti način odmah poslije utakmice vratiti. Sport je to nazvao u lijepu njihovu. Biće to lijep povratak, ne treba dvojiti nikako. Tomić. Tomić i on će pokušati proći sam, iako ima jednostavnijih rješenja. Tomić i sada Bazoli neće pokazati na prekršaj. Pa Telić je tu ostao ležati s prekršajem. Viškovićev start na njegov gležanj, sve će biti u redu. Naši su bacili loptu što je dalje moguće, treba ukrasti malo i vremena. Nešto više od 10 minuta do kraja.
Marko Pantelić, trenutačno član Celte iz Viga, promijenio je puno klubova, bio je prošle sezone u Paris Saint-Germainu, ali nije uspio proći. Ilić, pokušaj sa Đokajem, pa povratna lopta za Pjanovića i na pravom mjestu Paletikosa. Jedna od rijetkih lijepih, uspješnih akcija jugoslavenske momčadi u posljednjih 15 minuta. Novi dvoboj Pantelića i Viškovića. Ilić. Vrati ga Leko. Stiže tu Ognjenović, ali na pravo mjesto je stigao Brajković. Šokota. Petorica protiv trojice. Pogledajte sada ovu situaciju. Šokota, Mikić iz pozadine, Miladin, otvoren put prema vratima. Miladin na povratu loptu ide Miladin, iako je sada trebalo pucati prema vratima, drugog rješenja jednostavno nije bilo. Ako ništa drugo, barem drugi udarac iz kuta za našu reprezentaciju. A sugeriram Šušku i Martinu Novoselcu, odnosno Vladi Bilići, da svakako pogledaju ovu kazetu nakon utakmice, da proanaliziraju što se sve moglo napraviti ove večeri ovdje, jer ne treba zaboraviti, za tri dana u Zagrebu nas čeka Malta. Vjerujem da ćemo tada definitivno potvrditi ulazak u završni krug kvalifikacija za Evropsko prvenstvo, ali rješavanje situacije sa igračem ili dva više u napadu, to je jedna od najvećih slabosti naše momčadi u ovoj utakmici. Novi pokušaj je Smoje, otišao je pored vratnice. Pantelić sada na drugoj strani, ali oprezan je bio Miladin. Otišao je Pantelić na onu desnu stranu, lijevo je prešao Ognjenović. Nije uspio Pantelić izaći na kraj sa Viškovićem. Ilić. Odličan izlazak Vranješa. Vranješ onim svojim poznatim, laganim, lijepim, jednostavnim korakom. Evo sada Tomić, ali Topalović izlazi u najvažnijem trenutku. Bježi lopta s noge Goranu Tomiću. Jurica Vranješ zaista imponira svojom čvrstinom, pregledom igre i lakoćom s kojom izlazi i rješava se ovih neugodnih situacija. Tomić. Sad čekao je malo Lazetić i na kraju pokazao samo da se igra dalje. Odnosno Badzoli. Obradović. Evo Pantelića opet na ovoj desnoj strani. Pobjegao je Tomiću. Pantelić, malo izgubljen Višković i Pantelić iznad grede. Bez obzira što svi bježe od politike i političkih obilježja koje donose ovi susreti, jasno je da će pobjednici ući u povijesti, da je ovo ipak posebni susret i zato mogu to sada već polako sa sigurnošću ustvrditi. Treba čestitati ovim našim mladim igračima i zahvaliti im na sljedećoj utakmici, doći ih podržati protiv Malte i čestitati na ovom što su napravili u svom prvom nastupu u Beogradu. Đokaj. Ognjenović. Ognjenović. Blok Vranješa. Leko, smireno za Miladina. Brajković. Jedan od najvećih maratonaca u našoj momčadi. Tomić. Dobra lopta, lijepo prema Mikiću. Mikić. Leko. Poznato rješenje za Šokotu. Šokota je prošao Lazetića. Šokota 5-2. Bravo, Tomo, majstore. 5-2. 5-2, točka na i. Tomislav Šokota. 5-5 igre hrvatske reprezentacije. Ma za odličan Tomislav Šokota. Silovito, neuhvatljivo. Rekao bih, treća sretna vratnica za hrvatsku reprezentaciju.
Šokota, drugi puta strijelac večeras. 85. minuta, tri pogotka prednosti hrvatske momčadi za tri velika boda iz Beograda. Kako je to samo lijepo vidjeti na ekranu. Odlaze polako gledatelji iz tribina, izgubljena je davno nada, ne samo sa ovim pogotkom Šokote, jer kažem, s onim što smo pokazali u prvom dijelu i sa svim tim promašajima, negdje se jednostavno moralo vratiti i donijeti ploda. Miladin. Brajković. Čeka loptu Leko. I opet iz pozadine dolazi Šokota. Tomić je u sredini, Mikić je sasvim na boku, Leko, Brajković, Tomić nema zaleđa, Tomić i u posljednji trenutak ušao je u taj udarac, zasmetao malo Lazetić i to će biti treći udarac iz kuta naše momčadi. Ide odmah s loptom Mikić, a pred vrata stižu Vranješ i Smoje. Još će malo taktički sada odraditi, ukrasti poneku sekundu Ivo Šušak. Čini mi se da prema klupi, odnosno slačionici, ide Tomislav Šokota sa brojem 16. Ući će Boško Balaban, još jedan napadač, dobar skakač, visoki igrač. Čestitke i Tomislavu Šokoti, dvostruki naši strelci, dakle na klupi, odnosno u slačionici, a da vidimo hoće li im se neko pridružiti. Svi naši strelci su ovoga trenutka izvan igrališta. Šerić, dva puta deranja i Šokota, i evo da vidimo te situacije. Nije prošlo, bio je Tomić tu u blizini lopte. Previše je htio Lazetić, Višković. Otvoren put prema vratima Vranješu. Vranješ, Topalović, opet brži od naših napadača. Lalatović. Džoka je. Ilić. Ognjenović. Iz pozadine dolazi Džokaj. Mala neopreznost u našoj obrani, ali nije uspio Džokaj pucati kao što je želio. I pletiko sa to s lakoćom hvata. Leko neoprezan. Lalatović. Ispravlja svoju pogrešku, Leko. Miladin. Sada novi nesporazum s Brajkovićem. Stali su jasno naši, 90. minuta će uskoro početi teći. Lazetić, iz pozadine dolazi Pantelić i Greda. Ako smo mi imali tri vratnice, zašto ne bi imali Jugoslaveni poneku Gredu i sreća se srećom vraća. Vranješ nije uspio to zaustaviti na vrijeme. Šesti udarac iz kuta za Jugoslaviju. Stali su, kažem, naši malo su se opustili. Odmah je to Jugoslavija gotovo iskoristila. Nadam se da neće dugo čekati u ovom prekidu. Ima tamo problema, jedan od jugoslavenskih igrača. I Brajković mirno jednostavno izbacuje to za Balabana i Leku. Pa Leko odmah vidi Mikića i idemo Mikić. Ide Mikić protiv Topalovića same. Mikić i 6-2. A 6-2 Mikael Mikić. Ma evo ga, sada je to pravi Mikić pogodak. Nećemo dvojbiti kod onog prvog. To je voda, ali bit će šampanjca večeras u Beogradu u Interkontinentalu. Prekrasna, lijepa akcija u dva poteza. Mihajl Mikić stavlja točku na i ovog prekrasnog, prelijepog izdanja 17. kolovoza 99. Zauvijek ćemo zasigurno svi mi pamtiti. 6-2, tko bi se tome nadao? Ovdje ne samo da smo pobjedili, nego smo na kraju popravili još malo tu gol razliku.
6 pogodaka ove sezone još nismo dali, a zamislite kad smo ovako razigrani, rastrčani i efikasni, što će biti protiv Malte za 3 dana. Do nogu potučena Jugoslavija, sjećate se Kroacije 97. Kakve silne velike prilike propustila ovdje protiv Partizana, na kraju je poražena 1-0. Rijeka je primila nesretne pogotke, ali ima Boga, ima pravde, sve se na kraju vraća i sve dolazi na svoje. Kao da je bilo suđeno da ne pobjedimo u klubskim nadmetanjima ovdje na Partizanovom stadionu, na jugoslavenskim terenima, nego da to učini reprezentacija, i to ne bilo koja, nego reprezentacija koja će nas predstavljati sigurno sljedećih 10 godina u novom tisućljeću. Bravo, bravo, mali vatreni. Nećemo više ni upisivati ove prilike, nisu važne. Nećemo ni zamjeriti da primimo neki pogodak. Sve što je trebalo, napravili smo 5 pogodaka u drugom dijelu. Vjerovao sam, znao sam da je to naše razdoblje. Tako smo igrali sve ove kvalifikacije i evo, to se i večeras potvrdilo ovdje u Beogradu. Ivan Leko bježi s loptom tamo u kut, čeka posljednji znak sudca Bazolija i vjerujem da će sa zadovoljstvom pokupiti tu loptu ako je ikako moguće i pobjeći s njom prema slačionici. Kapetan je sjajno vodio momčad, dominirao svih 90 minuta i zasluženo će na kraju, vjerujem, među prvima primiti čestitke. Puno njegovih lopti za najvažnije trenutke, za pogotke. Još sve nije gotovo ovdje. Obradović, Mikić, stigao ipak Lalatović, Pjanović, Pantelić i Višković, i stiže na vrijeme Vranješ, pogledava Brazoli na svoj sat, neće se još puno igrati. 10-15 sekundi možda i naši će potrčati u zagrljaj sreće i radosti koji toliko željno svi tako puno očekujemo u Beogradu. I konačno je kraj, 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 kraj. 6 puta kraj za 6 velikih, prekrasnih trenutaka hrvatskog nogometa u Beogradu. 17. kolovoza za 99. pobjeda nad pobjedama ne samo Hrvatske, nego ovog naraštaja kojeg vrijedi zapamtiti, kojeg vrijedi podržati. To je budućnost hrvatskog nogometa. To je sastav koji će nam, vjerujem, donijeti puno radosti. Momčad je to koja je dobila Meksiko na Koreja kupu, a Meksiko je mjesec dana nakon toga dobio Brazil. Pa tko je bolji od njih? Hrvatska, naravno. Hrvatska 6, Jugoslavija 2, za jedno od najvećih pobjeda uopće u povijesti ovog našeg nogometa od 92. od samostalnosti na ovamo. Ne trebaju više nikome statistički podaci. Vrijedi samo podsjetiti još na strijelce u našoj momčadi. Šerić 5. minuta, Deranja 2-1, 49. Deranja 3-2, 65. pa onda 2 velika trenutka, Tomislava Šokote 67. 85. i kruna svega Mihajl Mikić. Ma bit ću toliko slobodan. Šerić je u Parmi, Šerić je u Veroni, ali 3 pogotka Hajdukovih igrača, 3 pogotka Kroatinih igrača. Nećemo biti sebični, ali silno veliki doprinos je dao taj Brajković, koji će, vjerujem, uživati više od svih njih ovdje. Doživio je težak nokaut. Igrači Rijeke su jako puno propatili zajedno sa svojim navijačima zbog tog poraza protiv Partizana. Ali ako je neko junak nad junacima, onda je sasvim sigurno i taj silno veliki i rastrčani Goran Brajković. Čestitke još jedan put svim našim nogometašima i Ivi Šušku, koji je sjajno postavio momčad, odlično ih rasporedio na travnjaku, vjerovao u tu generaciju i dobro se dobrim na kraju vratilo u Beogradu. Toliko, cijenjeni gledatelji, za večeras sa stadiona Partizana.